prilagodit će se stvarima. To ne znači da je oportunist. Mada, ljudi po svojoj naravi, homo sapiens je oportunist. Niti je brz kao mačka, niti je viždas kao majmun, u stvari je fizički inferioran svim životinjama, ali je pametniji i prilagodljiviji. Tako se normalan čovjek mora prilagođavati, ali biti vjeran nekim postulatima. Dakle, ne slučajno, ovdje u Tomislavgradu, u Duvnu, na Duvanskom polju, legenda kaže, nije striktno dokazano, ne bi prošlo znanstveni test, krunjen je Tomislav, prvi hrvatski kralj prije 1100 godina. Prije toga su bili hrvatski knezovi, nekoliko stoljeća. Je li on stvarno krunjen ovdje ili nije, a mi pričamo i prenosimo u predaji da jest, postaje sporedno. Činjenica je da su ti ljudi postojali, da je ta dinastija postojala, da su ti kraljevi postojali i da oni nisu prestali živjeti ne samo u sjećanju, nego i u institucijama svih budućih kraljevstava i carstva kojima je Hrvatska pripadala, i to je taj jedan slijed, jedan niz koji ne završava ovdje i ne završava danas. Borili ste se teško i krvavo, to kad kažeš zvuči kao iz nekog priručnika. Svatko koristi tu riječ. Niste imali novaca, oružja, opreme. Hrvatska država, Zagreb je pomagao koliko je mogao. Nekad više, nekad manje. Hrvatska je dala puno, međutim i Hrvatsko vijeće obrane je dalo puno. Ja sam prije 4 godine odlikovao prvo Hrvatske gardijske brigade HVO-a i brigadu vojne policije, a kasnije i vašu brigadu i još neke postrojbe odlikovanjima i redovima Nikole Šubića Zrinskog. To je iznimno odlikovanje. Ono pokazuje kako stvari vidim ja, kao trenutni hrvatski predsjednik, a Hrvatska je starija i trajeće još puno duže nakon mene. A to je da je vaš doprinos isti kao doprinos Hrvatske vojske, da ste se borili i stradali na isti način i da ste dio jednog borbenog korpusa i jedne ideje i jedne obrane, jednog braniteljstva i jednog osloboditeljstva. Da ste završili neki od vas kod Banja Luke i da bez Hrvatske vojske ne bi bilo današnje slobodne Bosne i Hercegovine koju poštujemo, koju ne tražimo, za kojom ne posežemo, ali u kojoj za Hrvate tražimo jednaka prava kako su na kraju krajeva u pismu propisana, to pismo je Daytonski sporazum. I on se ne poštiva. Hrvati Bosne i Hercegovine zaslužuju da se poštuju njihova prava. Hrvatske brigade Hrvatskog vijeća obrane, dakle isti korpus po bratstvu, po oružju sa hrvatskim brigadama, hrvatskim gardijskim brigadima, je odlikovano za te ogromne zasluge. Odlikovanjem nižeg ranga nego što ga je dobio pokojni predsjednik predsjedništva vaše države Bosne i Hercegovine, Alija Izetbegović. Njega je Franjo Tuđman odlikovao veleredom kraljice Jelene. To je više od onoga što ste vi dobili. I ako je tome tako, a jest bogami, ako se ratovalo temeljem sporazuma i pisma i čitabe, temeljem teftera, da smo mi, da je naša vojska, i vi koji ste ratovali u susjednoj državi po zakonu i po slovu dogovora, onda nije lijepo slušati svaki drugi dan prigovore o nekakvom udruženom zločinačkom poduhvatu ili o tome da je Hrvatska vojska bila okupatorska vojska. Tretman pripadnika HVO-a, to je danas lako reći i neće se možda dopasti svakome, i lako je jer je iz moje pozicije lako, taj tretman i njihova statusna prava nisu do kraja riješena, a mogu biti. I siguran sam da to nije zato jer netko u sadašnjoj hrvatskoj izvršnoj vlasti ima išta protiv pripadnika Hrvatskog vijeća obrane, nego neki ljudi pa da gledaju neka druga posla i misle da će se riješiti samo, a neće. To je očito nešto što će Hrvatska država i nakon 30 godina morati preuzeti na sebe, jer ti ljudi su još uvijek živi i nisu zadovoljni. I svako malo imam kontakte sa njima. I ponavljam, neće se svakom dopasti u Hrvatskoj ovo što govorim, ni nekima koji misle drugčije, ni onima koji to trebaju realizirati, dakle posegnuti u državni fond, ali ja sam kao dječak u čuđenju gledao kako neki tamo ljudi po primorju u Istri, odakle mi je majka iz tog kraja, kako dobijaju talijanske mirovine za službu u talijanskoj vojsci nakon 35-40 godina. Da je otac mog bliskog suradnika, nije danas ovdje,
koji radi za mene na visokom položaju i znam ga cijeli život, je dobijao u Jugoslaviji penziju od njemačke države. Jer je bio legionar Wehrmachta, hrvatski dragovoljac ili šta već legionar, koji se borio u Rusiji nakon rata, u Sovjetskom savezu. Nakon rata se vratio i dobio je mirovinu. Te države, kakve god da su bile, a nisu bile dobre, ni prema svijetu, ni prema Hrvatima, posebno Italije, pa ni Njemačka, su poštovale ono što su, za što su znali da moraju vrednovati i što im je u jednom trenutku bilo bitno. To bi isto trebalo vrijediti za Hrvatsku, da se tu konačno uvede reda i da se zna tko od branitelja HVO-a koji su se borili zajedno sa Hrvatskom vojskom, koji su zajedno sa Hrvatskom vojskom prodirali na pravcu prema Banja Luci, da se rat završi i da se neprijatelja tadašnjeg dobije. To nisu postigli NATO-ovi birokrati, niti američki ili francuski zrakoplovi, jer nisu. Njihova djelovanja nisu natjerala vojsku bosanskih Srba, Ratka Mladića, Radovana Karadžića da se preda. To je postigla isključivo Hrvatska vojska, isključivo, moram to reći, na prvom mjestu Hrvatske gardijske brigade, a na visokom, drugom prema prvom mjestu, postrojbe HVO-a. I tada, isto tako, i tome treba odati priznanje i vojska Bosne i Hercegovine. U manjoj mjeri, ali svakako tu. I to je bilo savezništvo. I iz tog savezništva se, nažalost, kada je vođenje države u pitanju, države Bosne i Hercegovine, malo toga ili nimalo nije naučilo, opet iste rekriminacije, optužbe, predbacivanja, kao u lošem, nervoznom, histeričnom braku, kao nikako da se nađu naprosto temeljne, one pretpostavke koje su tu, da se živi normalno, da se nikome ne zvecka oružje, da se nikome ne predbacuje krivnja, nego da se normalno živi i da svatko zna šta je njegovo. I samo to. Vjerujem da će vrlo brzo Hrvatska biti u stanju na ovaj simbolički način pomoći Hrvatima da izmjenama izbornog zakona dobiju svoja prava. To je simbolička stvar i važna je. I dok god Hrvatima je važno, a znam da je važno, tko im i kako bira predstavnike u Bosni i Hercegovini, to znači da im je, zaključujem naivno, nadam se, djetinje, bitna i ta država. Jer da nije tako, ne bi hajale nimalo. Hrvatska je to mogla učiniti već nekoliko puta u zadnjih nekoliko godina, ali gledali su se neki drugi interesi, bile su neke kalkulacije, neki oportunizmi, ali sad kad su gotovi europski izbori, kad je plijen podijeljen, kad je svatko u svoj džak strpao srebrak kako mu treba, kad su funkcije podijeljene, kad je janje na stolu, kad je na kraju plečka paši, glava harambaši, a fukara ostaje bez revara, sad je vrijeme, dakle, zna se ko je šta dobio, mi ništa, i naši ništa. Sad je vrijeme da bez straha da se nekome zamjeriš, tamo nekom mračnjaku u nekom briselskom koridoru, da kažeš ovo je Hrvatsko. I to će se dobiti. Ne tražimo ništa, ne trebunjamo o srpskom ili ruskom svijetu, ne kolčimo, ne postavljamo međe i granice, znamo šta je naše, to se vidi kad pogledaš ogradu. Zna se. Dakle, nema nikakvih dilema, poštujemo državu u kojoj živimo, želimo da uđe u Europsku uniju, ali na jedan dostojanstven i pravi način, a ne kao socijalni slučaj. Jer Hrvati u Bosni i Hercegovini nisu nikad bili socijalni slučaj i onda najčešće je tako bilo kad su ih režimi koji su vladali zapostavljali, kad su ih tretirali kao neprijatelje. Danas to možda nije tako kao što je bilo nekada, ali da je dobro, nije. I vi to znate. Iz Zagreba, odnosno od mene osobno, nećete nikad čuti ni riječi, ni geste, ni pritajene grimase koja bi vas naputila da radite protiv države koje pripadate, a to je Bosna i Hercegovina. Ali da ćete čuti glas, trubu sa sene, Matoševsku, za vaša prava, to ćete čuti. I za to ću se zalagati cijelo vrijeme, jer mi je to ustavna dužnost, a to piše u Ustavu zato što je dobro i ispravno. Zato je završilo Ustavu. Ne zato što je to puka forma pa se toga moramo držati, nego zato što su ljudi koji su stvarali taj Ustav, među ostalim, osjećali i znali da će to biti bitno. U mjesecima prije nego što je rat izbio. I već 1992. pokazalo se da je to bio temeljni, dobar osjećaj. Jer bez Bosne i Hercegovine, ljudi Bosne i Hercegovine, ponovit ću to, nema naprosto Hrvata u brojnosti i u porijeklu. Gdje god kreneš Hrvatskom, gdje god kreneš, nećeš se
pošteno, kako da kažem, ni vode napit, ni oznojit, a najići ćeš na neki toponim i na neko naselje koje su formirali ljudi iz Bosne i Hercegovine prije više stoljeća. To je naša stvarnost. Za kraj, Hrvatice i Hrvati, jer tako se obraćam u Bosni i Hercegovini, u Hrvatskoj ne, jer nema potrebe. Najbolji simbol vaše pripadnosti i osjećaja je bio trenutak i ponavlja se, ne samo ovdje prije godinu dana, nego gdje god dođeš u Bosnu i negdje u inozemstvo, kada nakon sviranja intonacije hrvatske himne, koju ste ovdje prikazali i najavili kao himnu hrvatskog naroda, to je u Hrvatskoj himna Republike Hrvatske. Vi niste slučajno najavili kao himnu hrvatskog naroda, to je jedna pjesma blaga, nježna, nimalo agresivna, koju je napisao Zagorec, a komponirao i uglazbio Josif Runjanin, pravoslavac. U to vrijeme, ne znam je li bio Srbin, ali katoličke vjere nije bio. A draga je vama koji ste hrvatski narod Bosne i Hercegovine. Vi ste pljeskali, aplaudirali ste. To se u Hrvatskoj skoro nikada ne događa. To je jedan od onih tabua s kojima odrastate. I od malih nogu, kad završi himna, kažu ti ako plješeš, krkan si, čoban si, to radi samo čobani. Dakle, to je dostojanstven čin, to moraš stajati mirno, samo sjedneš kao da je misa solemnis, kao da je parastos, kao da je sahrana. Nakon himne, kad se plješće, to pokazuje posebnu vrstu duhovne odanosti i solidarnosti onome što je bilo prije toga. I zato samo plješćete nakon hrvatske himne, to je himna Hrvatske države, Republike Hrvatske, moderne države, države otvorene, države tolerantne, država koja pamti, ali i koja ne zaboravlja ono što je učinjeno, ali to je pjesma vaša, pjesma Hrvata cijelog svijeta. To je duhovni svijet. I to je dovoljno, ne treba materijalni. Živjeli domovini vjerni.